Postoji jedan specifičan oblik molitve koji je u današnje vrijeme gotovo i zaboravljen, ako je ikada i postojao kao takav. On ima zapanjujuću sposobnost podići i usidriti vašu svijest na jednoj višoj razini, te pružiti vašem životu dublji osjećaj smisla i svrhe. Ova molitva će vam pružiti sve ono što vam je zaista potrebno u materijalnom i u nematerijalnom smislu i donijeti vam istinsko blagostanje bez obzira na okolnosti oko vas. Ona se ne sastoji od ponavljanja naučenih riječi koje izgovarate po navici kako biste ostvarili nekakvu korist. To je molitva koja ne podrazumijeva nužno verbalni oblik govora, nego ju prije svega određuje i oblikuje stupanj zahvalnosti koji osjećate na životu. Ne ona površinska zahvalnost koja ovisi o tome odvijaju li vam se stvari trenutačno onako kako biste vi to htjeli ili ne. Tu se radi o jednom dubljem osjećaju zahvalnosti i temeljnom povjerenju prema životu. Ono se temelji na spoznaji da je život kao takav sam po sebi neprocjenjiv dar i da ste vi sami proizašli iz tog života kao jedan njegov izraz i da ste neprekidno povezani s njim. To znači da kao svoje najveće bogatstvo prepoznajete dragocjenost toga što imate priliku na ovaj jedinstven način doživljavati, otkrivati i spoznavati sebe, što ste upravo ovdje, upravo sad, i da vam je to samo po sebi dovoljno da budete istinski sretni. Zahvalnost je temeljni preduvjet bilo kakve duhovnosti i svjesnog življenja. To je jedan djetinji odnos povjerenja između vas i života, u kojem znate da ste njegovo voljeno dijete i da će se život uvijek pobrinuti za vas i da nikada nećete biti napušteni. To je spoznaja koja automatski prebacuje fokus vaše svijesti s onoga što nemate na ono što imate. Čarolija zahvalnosti leži u tome da, kada ste od srca iskreno zahvalni na nečemu i svjesno izrazite tu zahvalnost, vi odašiljete jednu od najčišćih i najsnažnijih energija u svemiru. Onu koja neodoljivo privlači još više toga na čemu ste zahvalni u vaš život. Uzmite primjerice slučaj u kojem vam je neka osoba pripremila ukusan ručak ili vam poklonila nekakav suvenir koji je osobno izradila. Ako se toj osobi iskreno zahvalite i pokažete joj koliko cijenite njen trud i pažnju, ta vaša gesta će u njoj proizvesti želju da vam sljedeći put pripremi još ukusniji ručak i pokloni još ljepši suvenir. Ne zbog osjećaja dužnosti, nego iz čiste radosti što ste prepoznali njen čin ljubaznosti i dobre volje. Isto je i sa životom. Samim prepoznavanjem bogatstva i dobrobiti kojima vas život obasipa, vi otvarate kanale za dotok još veće količine tih energija u svoju stvarnost. Svjesno izražavanje zahvalnosti od vas čini magnet za istinsko blagostanje i dobrobit na svim razinama vašeg bića. Ono oko vas stvara polje pozitivne energije koje automatski preobražava sve negativne misli i energije s kojima dolazite u dodir i pročišćava ih. Dakle, kako provoditi takvu jednu molitvu koje nema niti u jednom molitveniku i o kojoj ne postoji pisani trag? Vrlo jednostavno, živeći ju. Možete započeti tako što ćete svakog jutra, prije nego što ustanete iz kreveta ili neposredno nakon što ste se razbudili, provesti nekoliko trenutaka u iskrenom izražavanju zahvalnosti na životu. Možete primjerice sklopiti ruke i reći: hvala ti živote, hvala ti na ovom prekrasnom danu, hvala ti što sam upravo ovdje, upravo sada. Može vam se u početku ova praksa učiniti stranom, čudnom ili u najmanju ruku vrlo neobičnom, no već nakon nekoliko dana osjetit ćete korjenitu promjenu u svom doživljaju i percepciji života.
Razlog zbog kojeg je izgovaranje ovakvih rečenica od neprocjenjive važnosti leži u tome što vam ono služi kao sidro koje vas izvlači iz mehaničke i automatske svijesti ega koja je podložna diktatu navike. Ovo vas dovodi u svijest sadašnjeg trenutka, otvarajući vas prema ljepoti i radosti koja je posvuda oko vas. Tijekom dana dopustite si da vaše radnje započnu iz tog novog, svježeg osjećaja zahvalnosti. Pokušajte dostići stanje u kojem sve što radite, radite sa zadovoljstvom i iskrenim zanimanjem. Primjerice, kada se pred vama pojavi nekakva obaveza ili posao koji morate obaviti, a koji vam je do sada predstavljao problem ili gnjavažu, učinite nešto revolucionarno. Ne opirite mu se, ne prosuđujte ga i ne stvarajte priče oko njega. Umjesto toga, jednostavno ga prihvatite i uđite u njega u potpunosti. Kada to učinite, otkrićete na vaše veliko zaprepaštenje da u srži toga se nalazi jedan duboki mir i prostranost koja će vam pomoći da ga izvršite učinkovito, kvalitetno i s punim osjećajem zadovoljstva. Tada ćete shvatiti da je sva težina i muka koju ste pripisivali tom poslu proizlazila isključivo iz vašeg opiranja i vaše želje da budete negdje drugdje i radite nešto drugo, odnosno iz nezahvalnosti. Zato jednostavno uđite u to s potpunom predanošću ovdje i sada i vidjet ćete da nikakva obaveza ili potencijalni problem neće moći narušiti vašu unutarnju radost i mir. Sve što radite, radite iz svijesti da u životu zapravo nije bitno gdje ste i što radite, nego tko vi jeste dok to radite. Ovo je vrlo snažna spoznaja. Jeste li zahvalni i radosni, nasmijani i ljubazni, ili nezahvalni i turobni, hladni i osorni? Čega ima više u vašem danu? I što od toga određuje vaš život? Što određuje vas kao pojedinca? Kako vaše lice izgleda uslijed jednog, a kako uslijed drugog stanja? Što vam donosi više radosti, mira i ispunjenja? Na taj će način vaše svjetlo uvijek sjati. Drugi će oko vas primijetiti tu vašu radost i u čudu se pitati otkud crpite toliku energiju i vitalnost. Vi ćete znati odgovor. Iz nepresušnog izvora radosti i ljubavi koji se nalazi u srcu svakog trenutka. Prije svakog obroka sjedite tiho i zahvalite životu što vam je darovao ovu hranu, bez obzira što vaš ego možda to sve uzima zdravo za gotovo i nikada nije zadovoljan s onim što ima ili smatra da bi trebao imati još više. Blagoslovite svoju hranu. Možete reći: hvala ti živote, hvala ti na ovoj hrani, hvala ti na onome što sam upravo ovdje, upravo sada. Neka ova hrana ima blagotvoran utjecaj na moj organizam. Neka moje tijelo iskoristi najbolje od ove hrane za svoj razvoj i najveću dobrobit. Neka svi koji sa mnom jedu, jedu u miru, radosti i ljubavi. Hvala ti. Ovo nas dovodi do još jednog izuzetno moćnog oruđa za podizanje razine svijesti. Blagoslova. Blagoslov nije ograničen na religije. One su ga samo prisvojile kao dio svog folklora. Blagoslov je u suštini energija ljubavi, koja proizlazi iz svijesti jednote i međusobne povezanosti svih živih bića. Blagoslov je iskreni izraz namjere da ljubav i radost koju vi osjećate u sebi prijeđe i na one oko vas, kako bi svi zajedno uživali blagodati te dobrobiti. Vi ste svjesni da je najveća dobrobit jednoga istovremeno i najveća dobrobit sviju. Stoga, kada dajete blagoslov nečemu, odnosno nešto slavite iz srca punog zahvalnosti, vi u suštini odašiljete energiju iznimno visoke svijesti u područja u kojima osjećate da postoji manjak te svijesti.
Blagoslivljajući, vi odašiljete energiju i atmosferu mira, ljubaznosti i iscjeljenja, koja se iz središta vašeg bića poput koncentričnih krugova širi u beskonačnost i obuhvaća sve koji su na tom putu. Stoga, koristite blagoslov što je češće moguće u svom životu, kao iznimno moćno oruđe stvaranja, jer je njegov izvor neiscrpan, a od vas ne zahtijeva ništa osim dobre volje. Ako osjetite tijekom dana da vaša svijest tone pod utjecajem izvanjskih podražaja koji vam odvlače pažnju, samo budite svjesni toga i nemojte se previše opterećivati u smislu da morate forsirati ili umjetno održavati tu višu svijest. Naposljetku, to ne radite ni zbog koga drugog osim vas samih. Neka se taj tihi pad dogodi prirodno sam od sebe, jer i onako osjećaj doživljaj više svijesti ne možete odglumiti ili isprovocirati na silu. Samo promatrajte sva duševna stanja i kada shvatite da se nalazite na niskoj ego razini svijesti, prihvatite to kao prolazno stanje u kojem se nalazite, ali budite svjesni da to nije vaše prirodno stanje. To će vam odmah ukazati na činjenicu da ste se zaboravili i da ste izgubili osjećaj zahvalnosti i da niste prisutni ovdje i sada. Vaš sam čin promatranja i osvještavanja je najbolji i najučinkovitiji lijek protiv tog pada u zaborav. U održavanju višeg stanja svijesti vam također može pomoći to što ćete se okružiti inspirativnom duhovnom glazbom ili bilo kojom vrstom glazbe koja u vama budi pozitivne osjećaje, čitanjem pozitivnih duhovnih tekstova, gledanjem inspirativnih filmova i videa, vježbanjem, relaksacijom, meditacijom, jogom. Neka svaka vaša radnja bude svjesni čin zahvalnosti na životu. Od svega što radite, učinite ritual kojemu pristupate s potpunom posvećenošću, pažnjom i prisutnošću. Pokušajte svaki trenutak doživjeti kao jedinstven i neponovljiv, kakav on uistinu i jest. Sve što je potrebno je da ga vi postanete svjesni kao takvog i poklonite mu najbolji dio sebe. Uskoro ćete uvidjeti skrivenu ljepotu u svemu tome, koja neprestano teče ispod površine automatskog življenja. Onu koja će u vama probuditi osjećaj svetosti i iskrenog divljenja koji će zauzvrat produbiti vaš osjećaj zahvalnosti i na taj način ćete zatvoriti krug zahvalnosti. Živeći život na taj način, otkrit ćete dubok i trajan izvor radosti, gdje svaki čin predstavlja konstantni čin svjesne komunikacije vas sa životom, s izvorom, s vašim višim ja. Stupit ćete u dodir sa svojom istinskom prirodom. U tome je tajna i smisao trajne molitve. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili nijedan novi video.